Nalaz za ratničke opreme i ritualne keramike na nekropoli starijeg željeznog doba nadomak Kaptola u Požeškoj dolini, struka ponovno bez daha. Snimke iz zraka otkrile su ostatke goleme i dosad nepoznate utvrde. Stolovala je tu ratnička aristokracija i to 4000 godina prije Krista. To nam prvi put u posljednjih 30 godina pokazuje kako je izgledalo nasilje iz tog razdoblja, odnosno da to možemo povezati sa onim fantastičnim svjetskim poznatim nalazima iz knežarskih grobova s ovog područja. Nalaza koji su u evropskim razmjerima rasvijetlili doba halštatske kulture. Baš ovdje na lokalitetu Kaptol Graci kontinuitet joj je dug i slojevit. Potvrđuju to i ostaci onodobne kneževske kuće s ognjištem. A ono što je još također vrlo vrijedan podatak je da se odmah na taj kasni halštat nadovezuje rani Laten, dakle jedno razdoblje o kojem se do sada u principu nije toliko znalo. Sve je to dio znanstvenih otkrića koja valja i fotografski dokumentirati. Prvi put iz ove bespilotne letjelice. Sa veće visine ulovimo čitav lokalitet i onda na taj način ubrzavamo sam proces dokumentiranja. Sve je to dio međunarodnog istraživačkog projekta željeznog doba koji financira Evropska unija.